Dubrovačko neretvanska županija prva je županija koja će imati u službi cjelogodišnju hitnu helikoptersku medicinsku službu. Zadnjih 5 godina ta služba je funkcionirala sezonski. Tim povodom danas je na helidromu kod opće bolnice održana pokazna vježba. Ovo je svakako veliki dan za Dubrovačko-neretvansku županiju. Danas smo evo vidjeli vježbu hitne helikopterske medicinske službe koja od 15. travnja započela je cjelogodišnji rad u našoj županiji. To je veliki uspjeh nakon 5 godina sezonskog djelovanja u našoj županiji. Uspjeli smo proširiti to djelovanje na cijelu godinu. To je iznimno bitno zbog toga što naša županija ima dijelova koji nikako niti približno ne mogu postići zlatni sat u medicini, dakle da unutar jednog sata dođu do medicinske ustanove koje će im pružiti odgovarajuću pomoć. Sada je to moguće ili se tome sasvim približavamo ili će to biti u svim slučajevima ispunjeno. Naši sugrađani imat će jednake uvjete kao i svi drugi u Hrvatskoj ili Europi. Financira se na način da helikopter ustupa Ministarstvo unutarnjih poslova i posadu, da Ministarstvo zdravstva plaća zdravstveno osoblje, županija plaća smještaj i zdravstvenih djelatnika i letačkog osoblja i njihovu prehranu, i zračna luka Dubrovnik im daje smještaj na zračnoj luci. Projekt je realiziran u suradnji Županije Dubrovačko-neretvanske s Ministarstvom unutarnjih poslova i Ministarstvom zdravstva. A već prva 2 dana funkcioniranja, hitna helikopterska medicinska služba imala je već 2 intervencije, u Neretvi i na Pelješcu. Helikopterska hitna medicinska služba produži na cijelu godinu. To smo, što smo obećali, to smo i napravili. Dakle, helikopter je ovdje, osoblje je ovdje. U toku zlatnog sata će biti svi pacijenti koji imaju za to potrebu prevezeni ili u opću bolnicu Dubrovnik ili u opću bolnicu ili u klinički bolnički centar Split, ovisnosti o njihovim dijagnozama. Pa već 2 dana koja smo ovdje, je najbolje se pokazalo da zapravo taj helikopter treba. I urađena su 2 leta, jedan iz Metkovića, tešku ranu ruke, i druga je bila iz Janjine, kardiovaskularni bolesnik. Tih će letova biti sve više i više kako se budemo približavali sezoni, ali prvenstveno to služi za sve građane Županije Dubrovačko-neretvanske. Mi kao struka smatramo da to zaista treba, iz tog razloga smo i sami uložili energiju da se to u Dubrovačko-neretvanskoj županiji provede. To daje sigurnost ljudima koji ovdje žive, to im daje mogućnost da su izjednačeni sa cijelom Republikom Hrvatskom. Posada hitne helikopterske medicinske službe mijenja se svaki tjedan, a pilot Alen Sambolec podijelio je s novinarima svoje iskustva iz posla. Reći, na ovim zadaćama mi smo angažirali naše najiskusnije pilote, to će ove godine biti 5 ili 6 pilota, znači ne svi naši piloti. U civilnom komercijalnom HEMS-u je to nekakvih 1000 sati u svojstvu kapetana, od čega 500 sati mora biti na istim ili sličnim poslovima, znači tu se računaju i policijske zadaće koje su skoro identične. A većina naših pilota koja će biti angažirana na ovom zadatku su one iskustvo reda veličine 3, 4 do 5000 sati naleta. Tako da. Zna biti naporno ljeti, recimo kad su one nesnosne vrućine, vidite da letimo s kacigama, u ovim kombinezonima, sa prslukom za vodu, i zna biti prilično vruće. I zna se nanizati 4-5 intervencija u nizu, onako, pa to bude jedno i do 6, znalo biti i oko 6-7 sati letenja u jednom danu. Po Pelješcu imamo tih ograničenih malih igrališta, malih livada. Mljet također, na Mljetu recimo skoro nemamo pa uopće teren za sletit, nego slijećemo u pristanište, na mol. I onda je to često komunikacija sa vatrogascima, sa službom 112, sa operativnim dežurstvom MUP-a, policijske uprave Dubrovačko-neretvanske, koja dok mi letimo tamo tih 20 minuta mora
Nekad ljudi su sa ručnicima, sunčaju se na tom molu ili su privezani jedrilice, a vi morate, recimo prošle godine smo spašavali ronioca kojeg su baš reanimirali na licu mjesta. Prošle ili pretprošle godine nam je oko četiri osobe umrlo u helikopteru ili na samom polijetanju, što znači da radimo prilično ozbiljne zadaće. Znate, na otoku Lastovu ili na Vela Luci je gotovo svaka ozljeda ozbiljna, da. Čak i ubod pčele. U službi će raditi ukupno 24 liječnika i 28 medicinskih sestara i tehničara. Mladom liječniku Marku Moreti u radu helikopteru je novo iskustvo, a sudjelovao je u akcijama u Neretvi i na Pelješcu. Pa prvo se morate prilagoditi na let, to se prilično brzo, ako ste bili na barici, nešto se prilagodite na ovo, turbulencije. Ne možete puno činiti, to je malo nezahvalno za liječnika koji voli svoju struku, stojite tu ovako vezani, pacijent isto vezan, ono što ste učinili prije leta, to je to. Kaže onaj pilot da je bilo ljudi što su preminili unutra, ne možete sad reanimirati, morali bi sletiti, jer ugrožavamo vlastitu sigurnost. Znači, prvi pacijent je imao jednu ozbiljnu ranu zbog koje je krvario, slučajno nanesena ili ozljeda. Sjekiricom, to je mesar u mesnici. Ništa, to je sanirano, je bilo krvarenje kad smo došli, imali smo samo ga kontrolirati i predat ga kirurgu. A druga intervencija je bila jedna srčana aritmija koja se prvi put pokazala kod jednog starijeg pacijenta, koji inače kardiološki bolesnik. Tako, sve u svemu stabilno je bilo, nije ništa strašno. Damir Važanić, magistar sestrinstva u hitne helikopterskoj medicinskoj službi u našoj županiji, radi od prvog dana. Znači, ovo mu je sad već šesta godina. A posao je specifičan, kao što su rekli već i moji prethodnici. Dakle, mogu ispričati ukratko kako to izgleda. Dakle, mi zaprimimo poziv da je negdje potrebna hitna intervencija, potom se provjeravaju meteo uvjeti i ukoliko su oni povoljni, tada se kreće na tu intervenciju. To bude otprilike 3 do 4 minute od trenutka kad smo zaprimili intervenciju do trena kada smo poletili iz zračne luke Dubrovnik. Ako se radi o sekundarnoj intervenciji, dakle dolazimo na mjesto slijetanja, tamo preuzimamo pacijenta od zemaljskog tima. Pacijenta također tijekom transporta pratimo njegove vitalne znakove i predajemo ga opet bilo u opću bolnicu Dubrovnik ili u klinički bolnički centar Split, ovisno o indikaciji. Specifičnost je i u tome što dakle ste u zraku, niste na cesti. I s druge strane što medicinski tehničar također osim tog medicinskog zbrinjavanja sudjeluje i odnosno ima važnu ulogu u procjeni sigurnosti prilikom polijetanja, slijetanja i brizi zapravo o sigurnosti cjelokupnog tima što se tiče helikopterskog leta.